Dominik Sladić svira gitaru od svoje 12. godine i cijeli život podredio je tom instrumentu. Iako je samouk, danas drži lekcije iz gitare. Pa evo, sa nekih 10-11 godina mi je tata pokazao puno bendova iz 70-ih i onda je bio ovaj jedan ultra dobar lik, cool lik, koji se zvao Jimmy Page i inspirirao me za to da počnem svirati gitaru i evo već zadnjih 10-11 godina sam u tome. Dominik je uložio puno truda u sviranje i stekao glazbena poznanstva, te danas radi u gitarskoj školi. Makar drži lekcije, on nastupa i na gažama, a kao najupečatljiviju navodi gažu prije par godina u saksu. Tri benda zapravo koji su činili svi nekakav krug prijatelja i kad je svako završio svoj set, sva tri benda su se skupila zapravo zajedno da odsviramo jednu zajedničku pjesmu, tako da smo svirali sa ono dva basista, tri gitarista, klavijaturista, dva bubnjara i tako to. Dobar eksperijens sve u svemu. Dominik kaže da nema podrške okoline. Usprkos tome, odvažio se upisati MPA, glazbenu produkcijsku akademiju, u čije klupe sjeda od iduće godine kako bi se dalje bavio glazbom. Upisao sam glazbenu produkciju zato što me zanima i ona druga strana muzike, znači ne samo sviranje, već i pretvaranje same te odsvirane muzike u nekakvo gotovo djelo, nekakvu pjesmu, kako god to hoćete nazvat. Svirkom u cover bendu nešto i zaradi, a u svojem autorskom bendu Carl Spenny svira s prijateljima te se nada probaju na scenu. Znači radimo svoje stvari i upravo smo završili treću pjesmu koja će sad ići na mix i master. Te uz to sviram i u bendu sa dečkima jednima iz Prljavog kazališta i sviramo gaže malo se probijamo van, jel? Dominik odustajanje od njegovog životnog poziva nije opcija. Uspjeh nije garantiran, ali kaže kako sam sebe treba gurati naprijed, jer sve je neizvjesno. Pa planovi kao planovi za dalje, ne znam zapravo ni točno, idem samo ono u trenutku i kako se otvaraju prilike, tako ću ih prihvaćati i vidjet ćemo šta će se dalje dogoditi.